Tabi onak 17 ili sandučić 17. Plavo. Bok ljudi, ja sam Bruno i dobrodošli nazad na Džumbus. Odmah sad ti jedan veliki like, a ja se vam bacim na potragu za blagom. Pom pom pom. Okej ljudi, znači ja se nalazim u Zagrebu pred ovom Džumbus gradom i... Ne znam, rekli su mi da moram napraviti neku potragu za blagom. Tako da... I vidiš što me čeka unutra. Okej, idemo sad na poru. Dobro. Ja sam Bruno i čuo sam da imam tu nešto za mene. O, hvala. Bruno Lukić. Okej, ne kužu. Ja pretpostavljam da moram ići gore. Okej, znači, treći je daleko, prvi je preblizu, na toj sredine čekate još jedan trag u nizu. Treći je veliko, prvi je preblizu, znači na drugom katu. Okej, to je drugi kat. Oh, oh, shit. Hvala. Okej. Pa kada idemo. U domu nosim sunce, ali ne popravljam vid. E pa kad me staviš, možeš gledati kroz vid. Okej, ovdje je treći. Tvoj idući trag, jako nam je dragi, nalazi se tamo gdje uvijek ideš na samo. What the fuck, čekaj, samo. Ideš sam. Idem sam, na WC. Okej, ajmo na WC. Pam, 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 pam. Pam, do WC. Vjerujem da smo u tebi budili nemir, odi na mjesto gdje smo te lansirali u svemir. What's the fuck? Gdje su me lansirali u svemir? Kak da ja znam gdje su me lansirali u svemir? To je vjerojatno, znam da ima veze sa video starom i to... Kaj, valjda u studiju negdje. Ok, nemam pojma. Gdje ste me lansirali, je li to u studiju? Explain. Ne smijem ti govoriti ništa, ili imaš hintove? Koliko si hintova već iskoristio? Kako to misliš, kaj se računa pod hint? Tako da ti mi pomognemo. Dva. Max. Dobit ćeš jedan, jesi već dva iskoristio? Jedan i pol sam iskoristio. Odi na mjesto gdje smo te lansirali u svemir. Gdje si išao u svemir? Gdje sam išao u svemir? U green roomu. Da, i vi? Green room. Ćao. Hell yeah! Okej. Evo ga! Oh shit! Ova soba puna je svega, od slova odjeće do snijega, a tvoj idući trag rimuje se s riječu svježija. What the fuck? Svježija. Svježija. Ova soba puna je svega, od slova odjeće do snijega, tvoj idući trag rimuje se s riječu svježija. Režija. Stavi. Svježija. Svježija, režija. Ali ovo ne znam gdje je. Ili to kao, ne znam, režija. Ja, pa gdje je to, šta je to? Režija? Da. Pita nekog gdje je režija, ali na dobrom tragu. Okej. Pita mene je. Ne tražno snima. Ona tamo crna vrata s prozoru. To ti je režija. Da, prvo, da, soba, to. Tan, tan, tan. Au, evo ga. Aj, oj. Tu si. Idući trag nalazi se kod najvećeg cara, plavokosog i plavokog videovladara. Pes, on svoje podanike naziva robovima. Plavokos, ko je bog te plav ovdje u džumbusu? Ko je u džumbusu plav? Plav, ajmo gledati koji su ljudi plavi. Jesi ti moj videovladar? Jesi ti moj videovladar? E, nema, jesi, jesi, nisi ti moj... Pročite još jednu. Ima plave oči, je li to istina, je li to... Idući trag nalazi se kod najvećeg cara, plavokosog
plavu okog video vladara. Pijes on svoje podrinke naziva robovima. Gdje si rekla da idem? Montaža. Pite Maša gdje je montaža. Maša gdje je ova plaća. Maša gdje je montaža. To se rimuje. Tam, to. Ali ne smijem tu da, znači moram ovo, okej. Možeš sad ići, gotovi su svi. A, okej, hvala. Ovdje nema nikog. Jel ti znaš ko je plavooki car? Ne. Je sigurno, čekaj, gledaj, aj pogledaj malo ovo. Idući trak se nalazi kod najvećeg cara, ko je za tebe? Robi. Robi? Da, ovaj ovdje, plavo. Jel tu? Ali nema plavooki, možda je plav. A da, Robi? Evo, ne mogu ti... Jesi ti moj plavooki, plavogosi car? Evo ti. Thanks. Znao sam. Te nemojte me gledat, pritisak mi stvarate. Boja tvoje kose i tvoj rođendanski broj u svojoj unutrašnjosti iskrivaju sljedeći trak tvoj. Dobro, ja imam kao plavu kosu. Rođendanski broj. 15, 17 i plavo. Da. Ja mislim da bi prije skužio da sam počnem tražiti tragove po studiju. Više ne možemo ti više pomoći. E, Bog, možeš ti pomoći malo? Reci. Znači, gledaj, imam ovdje trag. Samo, ovaj. Aj, pročitaj. Znači, ja imam kao plavu kosu. Dobro. I stavim 17. rođenu skoro. I unutrašnjost. Gdje da nađem drugi trag? Sebi. Da, to mi možete pomaži. Thanks. Čekaj, je li to neka soba ili tak nešto? Prepostavljam da neka soba onak 17 ili sandučić 17. Plavo, ha, čekaj stani, znam, okej, okay, mislim da znam. Okay, mislim da se skužio. Kako se otvara? Yes, no. Suckers. Okay. Another one. Aha, da se potrudiš. Zašto se kompliciraš? A da jednostavno pitaš majte gdje ti se nalazi blago. Ok, ekipa, znači ovo je bio moj zadnji trag. Gdje sam morao da biš šakom u rame. A uglavnom, znači šef je došao i sad ja idem vidjet koje je to moje blago. Navoraš pokucat, uvijek kucaš. Dobar dan. Čao. Gdje kako ste još? Dobro, i kaj ti rekao trag? Trag mi rekao da ste vi moj šef i da će ovdje dobiti svoje blago. Dobro. Hvala. Zadovoljno. Jesu. Voliš krasno? Da. U čokolade ili? Da, u čokolade. Tu ti pokam. Ne misliš. Kako se ovaj? Ja sam samo mislio da mi je krasno. Znači sad da možeš snimat ono nekako kako se spada. Imaš novu kameru. Garanci su sve ono najnovije. Pravo. Jesus. Da, ovako nisam. Sad će sigurno biti video i dosta kvalitetni. Čekaj, snimaj ga kako mu se trese ruke. Dobro da ima kamera stabilizaciju, pa da kad se trese ruka da se to ne vidi na kameru. Ozbiljno. No. Hvala. To stanje. To sve to nođe. Hvala. 28.2. dijelimo Jumbus bilježnicu sa potpisima cijele Jumbus ekipe. Objavi fotku magazina ili kalendara na Instagramu s hashtagom Videostar magazin i najbolja fotka osvaja Jumbus potpisanu bilježnicu. Dok ne odaberemo pobjednika, svaki tjedan nagrađujemo i ostale cool fotke. Znači, meni najbrutalnija ova fotka.
Čestitamo Adelaide King, javi se Jumbusu DM na Instagramu kako bi preuzeo svoju nagradu. Na webu te čeka kviz, saznaš što je baš tvoj idealni poklon za tvoj rođendan. Nabaci like, preplati se na Jumbus, na moj kanal i spremi se za sutrašnji video u 12 sati. Peace!